Pozdrav dragi ljudi i dobrodošli u novi video. Danas ću pričati o tome kako se možete osloboditi vaših ograničavajućih uvjerenja. Svaki čovjek na ovoj planeti Zemlji ima uvjerenja. Uvjerenja mogu biti dobra i mogu biti loša. Uvjerenja su dobra onda kada nam služe, kada nam koriste, a loša su onda kada nam uopće ne služe, kada nam ne pomažu i kada se mi osjećamo loše vjerujući u ta svoja uvjerenja koja uopće ne moraju biti istinita, koja ne moraju biti tačna. Mi smo uvjerenja pokupili još u ranom djetinjstvu. Pokupili smo ta naša uvjerenja od naših prvih kontakata, to su naši roditelji, drugi ukućani, braća, sestre. Zatim pokupili smo uvjerenja od naših učitelja, vjeroučitelja, sportskih trenera, kasnije nastavnika, profesora, mentora. A kako smo sazrijevali, onda smo naravno stupili u partnerske veze, pa smo neka uvjerenja pokupili od naših partnera, bračnih drugova. Nijedno od tih uvjerenja ne mora da bude istinito, ne mora da bude tačno. Uvjerenja smo također pokupili od iskustava, odnosno uvjerenja su nastala iz iskustava. Nastala su iz tuđih iskustava i iz vlastitih iskustava. Neko ko je doživio neku lošu situaciju, na primjer kod zubara, taj ima uvjerenje da je odlazak kod zubara užasna stvar. A vi ste onda na osnovu tuđeg iskustva povjerovali da je odlazak kod zubara užasna stvar. Bolje ne ići kod zubara nego ćemo mi trpiti bolove i koristit ćemo alternativu da bi sebi pomogli, što u većini slučajeva i ne uspijeva. Znači, iskustva, naša tuđa, su nam pokazatelj različitih situacija iz kojih su se kreirala različita uvjerenja. Opet kažem, ta uvjerenja mogu da budu dobra, mogu da budu loša. Međutim, danas ćemo se pozabaviti uvjerenjima koja su loša, koja su označena kao negativna uvjerenja, jer nam ne služe, jer nas ta uvjerenja ograničavaju, jer nas ta uvjerenja sputavaju. Nekako nam ta negativna, loša uvjerenja ne daju da dišemo punim plućima, da napredujemo u našem životu, da napredujemo u bilo kojoj sferi života. Uvjerenja su duboko usađena u nas, ali ono što je jako važno, dragi ljudi, da znamo, jeste da ta uvjerenja nisu nepromjenljiva, da nisu naslijeđena uvjerenja. Znači, svako loše uvjerenje koje nam ne služi, mi možemo da promijenimo, da ga zamijenimo nekim boljim uvjerenjem koje će nama biti vjetar u leđa da ostvarujemo svoje želje, odnosno ciljeve. Jako važna, odnosno značajna tehnika pomoću koje se vi možete polagano oslobađati svih vaših loših uvjerenja jeste tehnika postavljanja pitanja. Vi, dragi ljudi, možete na papir napisati, metoda pisanja, jako divna metoda i efikasna je metoda, i možete napisati vaša ograničavajuća uvjerenja. I onda vidite koja su tri najdominantnija negativna uvjerenja. Ona su jako dominantna u vašem životu jer vas ograničavaju, jer vas sputavaju. Onda na početku ta vaša tri uvjerenja provucite kroz sljedeća pitanja, odnosno odgovorite na svako pitanje vezano za to vaše uvjerenje.
Poslije svakog pitanja možete zaustaviti video i da zapišete sebi to pitanje, tako da ta pitanja imate uvijek i zauvijek, da im se uvijek možete vraćati kada vas počnu uzdrmavati i loše utjecati na vas ta vaša loša negativna uvjerenje. Prvo pitanje jeste da li imate sve potrebne informacije koje će reći da je to uvjerenje 100% tačno. Da li imate sve dokaze koje će reći da je to vaše uvjerenje istinito? Kada se uvjerenje pokazalo kao neistinito? Od čega vas štiti vaše uvjerenje? Šta niste morali da radite vjerujući u to vaše uvjerenje? Kakve su posljedice vjerovanja u to vaše uvjerenje? Šta sve nećete imati, ostvariti vjerujući u to vaše uvjerenje? Kakav bi vaš život bio? Kakav bi vaš život izgledao? Kako bi vaš život izgledao kada vi ne biste vjerovali u to vaše uvjerenje? Znači, ovo su pitanja koja su jako značajna da vi malo preispitate vaša uvjerenja. Ali prvo na papir zapišite ta vaša uvjerenja. Jer važno je, dragi ljudi, da sagledamo naša uvjerenja i da ih osvijestimo. Kada mi osvijestimo naša uvjerenja, kada znamo kakva su naša uvjerenja, onda mi ta uvjerenja možemo i da promijenimo. Jer mi imamo naša uvjerenja o životu općenito, o braku, o ljubavi, o poslu, o novcu i tako dalje. Kažem uvjerenja naša uvjerenja jer su postala sastavni dio nas, pokupivši ih od naše okoline, od radnog djetinjstva pa kroz kasnije naše odrastanje. Znači, sva ta vaša uvjerenja, prvo se fokusirajte na ona tri najdominantnija koja utiču na vas da se vi loše osjećate. Provucite kroz ova pitanja, odgovorite i onda ćete malo uzdrmati ta vaša uvjerenja. I onda se isto zapitajte odakle vučete ta uvjerenja. Ko vam je kazao takvo nešto pa ste vi povjerovali u to i prihvatili ste kao da je to vaša istina o vama, kao da je to nešto 100% tačno, kao da je to nepromjenljivo. Jedno od jako ograničavajućih uvjerenja jeste ja nisam dovoljno pametna, inteligentna, nisam dovoljno pametan, inteligentan, nema dovoljno novaca da bi uspio. Znači, ja nisam dovoljno pa sad nešto. Je najjače ograničavajuće uvjerenje. I dragi ljudi, mi kada smatramo da i vjerujemo, što je najžalosnije, vjerujemo da mi nismo dovoljno pametni, dovoljno sposobni, dovoljno inteligentni, onda se mi osjećamo jako loše. A neko nas je uvjerio da nismo dovoljno ni pametni, a to nije tačno, to nije naša istina. I kada mi smatramo da mi nismo dovoljno nešto, mi se onda počnemo upoređivati sa drugim ljudima. Osjećamo se loše. A kada mi povjerujemo istinski da smo mi dovoljno i pametni i lijepi i sposobni, mi mijenjamo svoj stav o nama. Mi tada počnemo imati više samopouzdanja. Prestanemo se upoređivati sa drugim ljudima. Mi tada postajemo autentični. Kreiramo vlastite ciljeve, ostvarujemo vlastite želje. Jer zapravo svaki cilj
počinje se kreirati od naše želje. Prvo nešto želimo, pa onda to prerasta u naš cilj. Znači, potrebno je da razbijemo ovo uvjerenje da mi nismo dovoljno nešto, da mi nismo dovoljno pametni, lijepi, inteligentni. Jer, dragi ljudi, vas je neko uvjerio u nešto što nije istina. A što je, dragi ljudi, uvjerenje? Uvjerenje je mišljenje o nečemu. Uvjerenje je mišljenje vaše ili tuđe mišljenje o nečemu. To nije istina. Ne mora biti istina. Znači, svako naše uvjerenje mi možemo da promijenimo, što je jako dobra vijest. Naprimjer, kada kažemo sebi, počinjemo mijenjati ovo uvjerenje, ja nisam dovoljno dobra, pametna, uspješna, kada počnemo mijenjati ja sam dovoljno pametna, dovoljno sam inteligentna, dovoljno sam sposobna, možda će nam se pojaviti unutrašnji glasić koji će reći, e baš si sposobna kada nemaš određeni mjesečni novčani prihod. A onda vi to možete da zamijenite pa da kažete, ja sam dovoljno sposobna, dovoljno sam dobra, iako još uvijek nemam željeni mjesečni prihod. I vidjet ćete kako se vi drugačije osjećate kada preformulišete ovu rečenicu. Jer uvijek će postojati taj unutrašnji glasić koji će nam se javiti, ali mi možemo da preformulišemo rečenicu koja će nama biti vjetar u leđa, da se mi dobro osjećamo i da počnemo unositi promjene u život. Ja ću vam navesti primjer mojih uvjerenja koja su u meni izazivali ogromne strahove. Ja sam o tim mojim uvjerenjima pričala, odnosno mojim strahovima pričala u prethodnim videima nekim, ali opet ću ponoviti da vam bude jasnije. Naprimjer, ja sam imala strah da ću dobiti dijagnozu kao moja mama. A taj strah je nastao iz uvjerenja koje kaže da se bolest unutar obitelji generacijski prenosi. Znači, imala sam uvjerenje koje mene ograničavalo, sputavalo, jer kada bih ja počela razmišljati šta će se desiti sa mnom ako dobijem dijagnozu kao moja mama, ja sam se osjećala loše. Imala sam promjene različite, srce mi je lupalo, preznojavala sam se dok ja nisam počela raditi na sebi i dok nisam shvatila da moram nešto promijeniti, jer ja ako nastavim vjerovati u to uvjerenje i osjećati sve te loše emocije vjerujući u to uvjerenje, ja ću se na kraju razboliti od tog uvjerenja, a ne da ću se ja razboliti od neke bolesti, od neke dijagnoze. Onda, ja sam sama sebi kreirala uvjerenje iz ličnog iskustva da ja moram imati uvijek više namirnica, više litara ulja, više litara mlijeka, više kilograma brašna itd. da ja ne bih bila gladna, da moja obitelj ne bi bila gladna. A ovo uvjerenje sam kreirala kao mala djevojčica, pošto sam ja dijete rata. Moj grad, pored toga što je bio bombardovan, granatiran, bio je i blokiran. Promet roba, hrane, ljudi je bio ograničen, nije dolazila hrana u grad redovno i kada bi došla, hrana bi se brzo podijela, odnosno rasprodala. Teško se jednostavno dolazilo do hrane. I mene je to uvjerenje, ja sam zrela osoba, ali to je mene uvjerenje jako dugo držalo. Pa sam se ja oslobađala tog uvjerenja pitajući sama sebe zašto bi ostala sada gladna. Postoje videa, isto tako snimila sam na tu temu. Znači, dragi ljudi, svako vaše uvjerenje možete da provučete kroz ova pitanja koja sam vam malo čas navela.
I ono što je jako važno, dragi ljudi, da vi razmislite o posljedicama vašeg tog negativnog uvjerenja. Sad ću vam opet navesti primjer. Posljedica koja bi se desila da sam ja nastavila vjerovati u ta ograničavajuća uvjerenja, da ću dobiti dijagnozu kao mama, da ću opet biti gladna. Posljedica bi bila da bi se ja, dragi ljudi, razbolila. Ja se ne bi razbolila od neke bolesti, nego ja bi se razbolila od tog straha, od tih negativnih misli da će se meni nešto loše desiti, dogoditi, da ću doživjeti fizičku patnju, odnosno fizičku bol kao moja mama i tako dalje. Jer ja da se nisam oslobodila tog uvjerenja, tih uvjerenja, ja bi dalje bila u strahu, bila bi u nemiru i sada bi moj život bio posve drugačiji, pun nemira, pun strahova. Znači, ljudi, ja sam uspjela da se oslobodim ti moji negativni uvjerenja, znači da možete i vi da se oslobodite vaših negativnih uvjerenja. I samo zamislite kakav bi život vaš bio, da ne vjerujete u to, kako bi vam život bio divan, kako biste bili radosniji, sretniji, gdje biste vi živjeli, kako bi se osjećali, da li bi se osjećali poletno, da ne vjerujete u to vaše uvjerenje. Znači, dragi ljudi, naša uvjerenja stičemo od malih nogu, znači iz našeg djetinjstva, a kasnije kroz život, kroz naša iskustva, kroz tuđa iskustva. Ali divna je vijest da svako uvjerenje koje nam ne služi, mi možemo da promijenimo. Jer ta uvjerenja nisu nepromjenljiva, ali trebamo biti uporni, istrajni, ne odustajati da mi ovladamo tim našim negativnim uvjerenjem, da se mi oslobodimo tog našeg negativnog uvjerenja, jer će nam onda život biti bolji, kvalitetniji, mirniji, kao što je u mom slučaju. Nema više tih strahova. Nema više tih nemira, nema negativnog lošeg razmišljanja, ne postoji više scenarij sa lošim negativnim završetkom, nego se kreiraju scenarij sa divnim završetkom, scenarij jednog divnog života. Pokušajte, dragi ljudi, dan po dan, korak po korak i vidjet ćete da ćete malo prodrmati ta uvjerenja, pa ćete se i sami početi pitati, pa odakle meni ovo uvjerenje, pa zašto ja ovo vjerujem, pa ovo uopće nije tačno, ovo uopće nije istina, mene ovo guši, muči, veže me i tako dalje. Znači, pokušajte i sigurna sam da ćete uspjeti, ja sam, dragi ljudi, uspjela. I pišite. Metoda pisanja je jako korisna. To ponavljam u mnogim videima. Pišite i tako ispoljite sva ta svoja negativna uvjerenja na papir. A na takav način dok pišete vaša uvjerenja, vi na indirektan način ispoljavate i vaše negativne emocije. Ispoljavate strahove, ispoljavate tugu i tako dalje. Da biste svaki put primili obavijest kada postavim novi video, pritisnite subscribe i zvonce kako biste na vrijeme bili obaviješteni da sam na kanal postavila novi video. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav!